ni on nije znao da je da ta pjesma ipak nije stara Sedalika, iako je toliko, mislim, toliko je autentična, ali je ipak to autorsko djelo, i to teksta Isaka Samokovlije, a Isak Samokovlije, podsjetimo se, bio je, dakle, pripovjedač i dramatičar koji je živio od 1889. rodom iz Goražda do 1955. godine, dakle, Židov iz koji je poslije kao liječnik službao u raznim mjestima u Bosni i Hercegovini, i na poseban način je, dakle, židovski segment bosansko-hercegovačke kulture ovjekovječio u svojim pripovjetkama. Ja vjerujem da se sjećate, čitali smo Nosač Samuel, Solomunovo slovo, Kadiš i mnoge druge, onda njegova Plava jevrejka, pa Hanka i tako dalje. I on je, dakle, napisao tekst, a Hamid Dizdar je napisao glazbu za ovu pjesmu. O kreni se niz džulbašću navrelo kad po
Ah!